1, 2. Djevojka je gotovo spremna. Točno 10. Mladić može krenuti. Još samo 5 minuta. Taj se susret ne može izbjeći. I on zvoni 2 puta. Opa, 10 puta joj je srce jače zakucalo. Svakako, ovih je 5 ruža samo za nju. 2, 10, 5. Mladić i djevojka slave 25. rođendan dana hrvatskog filma. Taj se susret nije mogao izbjeći.